Evo za početak, da zapravo gledatelji upoznamo sa ovom spravom, izgleda malo neobično. Oni koji hodaju teretane isto je baš možda nisu imali prilike vidjeti na puno mjesta u Hrvatskoj. Da, evo to je jedna, nije nova sprava u našoj državi, ne? Ona već postoji unazad 10 godina, konkretno dolazi nam iz Slovenije. Do sada je bila, da kažem, u fitness centrima, u kutovima fitness centra, stajala je, skupljala prašinu, da to tako kažem. Međutim, ono što smo mi uspjeli napraviti u suradnji sa gazdama, sa Slovencima, dakle, uspjeli smo napraviti to da smo jedan program, jedan, ajmo reći, softver, dakle, ljudi koji su to smišljali su kineziolozi, bivši vrhunski skijaši, bivši treneri skijaški, fitness instruktori. Napravili smo jednu varijantu koja zadovoljava i fitness populaciju, znači rekreativnu populaciju, varijantu koja zadovoljava vrhunske sportaše, gdje strašno pazimo na te stvari. Dakle, ovo je sad mogućnost da se vrhunskom sportašu omogući prikupljanje motoričkih informacija sa skijanja, dakle, nešto potpuno novo, napraviti jednu bazu. Isto tako, naravno, za skijaše smo napravili jedan program i za vrhunske i za rekreativce. I ono što je najbitnije za reći, bi rekao, dakle, da rehabilitacija koju se radi u Švicarskoj, konkretno, od tamo potječe taj, i sad u softveru zajedno sa našim, da kažem softver, jel, programom, sa našim programom omogućava izuzetno brzo i efektivno izlječenje, da kažem, ozljeda zgloba, skočnog zgloba koljena i leđa, kuka i leđa. Dakle, evo, sad jedna kratka demonstracija u brzom modu, bi rekao, dakle, nekoliko vježbi. Ono što je interesantno, već sada vidite dok radim, radi nam mišići stopala, radi nam mišići potkoljenice, cijela natkoljenica, gluteus, jel, stražnica, trup, ako radimo po ispravnoj tehnici, i sad ćemo dodati malo ramena. Znači, ramena, rameni pojas, automatski mi radi trapezius, latissimus, dakle, cijela leđa, znači cijeli leđni dio mišićnog sustava, jel tako? Pa evo, možete zaključiti zapravo, različitim vježbama naravno, možete zaključiti da nam zapravo cijelo tijelo radi. I možete zamisliti koji benefit onda od tih naših vježbi možete imati. Kao što sam rekao, cijeloj toj priči korigiramo još skijaški pokret koji bi bio mehanički ispravan, kineziološki ispravan. Također, ono što je bitno, isto sam spomenuo prije, dakle, nema nikakvih mikrotrauma na zglobove nogu, zglobove kuka, leđa, gdje automatski možete rehabilitirati svoje tijelo. Pa krenimo.